U emisiji Zagreb u špiglu pogledajte. Oporbeni zastupnici Zagrebačke gradske skupštine upozoravaju kako grad Zagreb nije riješio niti jedno veće komunalno ili infrastrukturno pitanje unatoč potrošenom novcu iznosu od 8 milijardi eura. Grad mladih zasjao u posve novome ruhu. U Nastavnom zavodu za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar predstavljen je novi mobilni tim službe za mentalno zdravlje i ovisnosti. Tomislav Tomašević obišao centralni uređaj za pročišćavanje otpadnih voda grada Zagreba, koji je grad Zagreb preuzeo od privatnog koncesionara. Gradski zastupnik Darko Klasić rekao je kako smatra da se u gradu Zagrebu u proteklom razdoblju nije riješilo niti jedno veće komunalno ili infrastrukturno pitanje unatoč potrošenom novcu u iznosu od 8 milijardi eura. Unatoč potrošenih 8 milijardi eura u protekle 3 godine, grad Zagreb nije napravio niti jedan komunalni niti infrastrukturalni značajni problem projekt u gradu Zagrebu kojima bi riješio probleme građana grada Zagreba. Sad vidimo po već uhodanoj šemi prethodnika gradonačelnika da i nova gradska uprava je uzela narativ u ovo predizborno vrijeme, jer nemojmo zaboraviti da na godinu idu izbori za novu gradsku upravu i za lokalne izbore. Svjedoci smo skoro svakog tjedna najava niza projekata u gradu Zagrebu koji će se realizirati ili se trebaju realizirati. Jedan od projekata je, prema zastupniku Klasiću, već mogao biti u realizaciji, ali je dio predizbornih obećanja koja traju već 20 godina. Riječ je o izgradnji javne garaže u Klajićevoj ulici. Proteklih 20 godina zapravo nikad nije zaživio u praksi. I ova gradska uprava, da je htjela, mogla je ovaj projekt realizirati, jer zapravo sredstva su minimalna bila potrebna za rješavanje tog problema. Sada smo mogli već biti u fazi realizacije. Protekle su 3 godine, od toga nije bilo zapravo ništa. Zbog napada na strane radnike koji su se dogodili u Zagrebu, HSLS je oštro osudio takve postupke, a želja im je, kažu, zadržati sliku Zagreba kao mirnog i gostoljubivog grada kakav je oduvijek bio. HSLS oštro osuđuje napade, sve češće nažalost napade u zadnje vrijeme na strane državljane u gradu Zagrebu. Naime, grad Zagreb je od uvijek bio poznat kao grad otvornih ljudi, tolerantan, human i nada se gostoljubiv. Posljedica ove nesigurne situacije, pa i svugdje u svijetu, zadnjih godina rezultirala je i sve većim brojem dolaska turista u grad Zagreb. A jedan od najvećih razloga dolaska tih svih turista u grad Zagreb širom svijeta je i sigurnost u gradu Zagrebu. Jer grad Zagreb je jedan od rijetkih gradova, pogotovo većih gradova u Europi pa i u svijetu, gdje se nesmetano mogli šetati do rano jutarnjih sati po gradu, ne bojeći se da ćete biti napadnuti. Prema potpredsjedniku Jeliću, jedan od glavnih razloga sukoba i širenja mržnje prema stranim državljanima jesu lažne vijesti koje se šire društvenim mrežama. Mislim da je jedan od većih razloga zašto isto do toga dolazi je vrlo negativne i lažne informacije sa društvenih mreža. Naime, jedan od glavnih narativa na društvenim mrežama je da ti strani radnici kradu Hrvatima njihova radna mjesta. Što je daleko od istine. Daleko od prave istine. Prava istina je da je velika većina tih radnika, radi često i potplaćene poslove koje državljani Republike Hrvatske ne žele raditi. Mi u HSLS-u, i ja osobno smatramo da mi svi zajedno, bez obzira na političke predznake, svi zajedno trebamo kao društvo raditi na edukaciji prvenstveno naše djece i naših mladih da nasilje nikad nije rješenje i nikad ne može biti opravdano. Nasilje ne može biti opravdano, a koje će se mjere poduzeti i kako će se riješiti slučajevi sve češćih napada i sukoba, ostaje nam za vidjeti. Nekoć derutni i orono zapušteni park u gradu mladih u koji su rijetki zalazili.
Danas grad mladih, a u analima povijesti znani kao pionirski grad, zasjao je u posve novom ruhu, jer tamo se posljednjih 6 mjeseci radilo punom parom. Razlog? Obnova tog kultnog odmarališta koja se odvijala pod budnim okom konzervatora, jer taj biser moderne arhitekture pripada u kategoriju zaštićene kulturno-povijesne cjeline. Od moderne verzije trampolina... Ajde, sam kratko, bravo, dođite, dolazim drugi. Tu s klincima. Uglancanog tobogana načinjenog od većinski prirodnih materijala. Trebamo platiti koliko se, jel da? Ili da bar imamo čokoladu neku. Pa sve do futurističke penjalice u obliku kupole. Obnova parka podrazumijevala je zamjenu dotrajalih sprava, a zelenilo je u potpunosti očuvano i uređeno. Obnovljene su podloge i same dječje sprave, od kojih su neke predstavljale malo veći izazov obzirom na to da su posebno projektirane, dakle konkretno riječ je o drvenoj spravi koju su morale obnoviti Hrvatske šume, dok su druge sprave zamijenjene i sada su u potpunosti odgovarajuće prema današnjim standardima i normama. U Zrinjevcu su već isplanirali sljedeći korak u obnovi, pa za sve ljubitelje golfa stižu izvrsne vijesti, kao i za veliki broj bočara. Gdje je plan obnoviti naše golf igralište te bočalište? To vjerujemo da ćemo napraviti u vrlo skori budućnosti, a i za dalje, naravno, za svaku godinu imamo planirane sljedeće aktivnosti. Stari park sa svojim divljim i zapuštenim izgledom ili pak novi s ulickanim i sjajnim novim penjalicama, toboganima i vrtuljcima. Među djecom, roditeljima, te bakama i djedovima dileme nema. Kako ti se sviđa park od prije? Jel ti sad bolje? Meni je sad bolje. Zašto ti je bolje? Zato. Aha, hoćeš ponovno tu doći? Da. Sa prijateljima, sa bakom, sa dedom? Da. Aha. Super, pokažu nam kako se vrti ova sprava. Bravo. Evo Noa, kako ti se sviđa ovdje u parku? Lijepo. Šta ti je najbolje ovdje u parku? Vrtuljak. Vrtuljak, zašto vrtuljak? Da. Zato što se mogu vrtiti. Sve što je napravljeno za klince, sve je super. Aha. Samo još da se to, da puno njih znaju, pa da dolaze više, da ima više djece, pogotovo sad ovo kad su praznici i da. Djeca ne idu u vrtić, neka, da. Recimo njih, oni su imaju baka servis da. Doma, tako da ne idu u vrtić, onda im je ovo za igru super. Pa dobro, sad je malo bolje, ali pošto sam ja tu išla i u školu, nije baš bilo toliko tih aparatić, toliko njihaljki, toliko svega, ali bilo je. Aha. Zabavljali smo se, lijepo smo se igrali. Pa jako lijepo, imamo dosta izbora i super nam je ovdje doći. Kako uspoređujete sa nekako starim i prethodnim stanjem parka? Pa ovo je puno ljepše sad, puno veći izbor i više mogućnosti, pogotovo za ovu malu djecu. Evo ekipa, kak vam se sviđa park novo obnovljeni? Super je. Super. Tebi Juraj? Super. Šta ti se najviše sviđa, Juraj? Pješanik. Pješanik. A tebi, Bernard? Ovo je penjalice. Penjalice. Je li ovo prvi put ekipa da ste tu? Ne. Ne. Koliko ste već puta tu bili? Pa ja mislim negdje oko 10 ili 11. 11 puta. I kako ocjenjujete od prije park i sad novi park? Pa sad je duplo bolje od onog. Zašto? Onak je bio super. Zato jer je sad sve uređeno i super je. Aha. Tebi, Jura, jesi bio prije kad je još bio stari park? Da. I? Sad je puno ljepši. Jel je? Zašto? Zašto prije nije bilo ovog tobogana. A kako vam se sviđa ovo park nakon što je obnovljen, nakon što je sve nekako uređeno? Pa jako nam je lijepo, jako nam je drago prije svega da se ovoga obnovio, jer kažem, šteta je stvarno, priroda je prekrasna i ovoga i baš je lijepo sad, stvarno kažem, sad je baš guž doći. Aha. I prošetati s djecom je stvarno. Super, kako se tebi ovo sviđa? Lijepo. Šta ti je nekak najbolje? Neki toboga. A za one rođene prije 1990. godina, pionirski grad, danas dakle grad mladih, u kolektivnoj svijesti ostao poznati po svojim bungalovima, koji trenutno većinski nisu u funkciji, jer isto tako pripadaju u kategoriju zaštićenog kulturnog dobra. Ali planovi kako bi paviljoni zaživjeli postoje. Ideja je svakako, pogotovo nakon potresa koji nas je snašao, gdje su ozbiljno oštećeni, da se napravi obnova svih objekata i
prateće infrastrukture i mi smo u fazi ishođenja dokumentacije i potrebnih suglasnosti kako bi se pokrenuli radovi. Igra sunca i svjetlosti s jedne strane te hladovine u sjeni mnogih krošanja s druge strane još su jedan od razloga zašto mnogi vole odmarati u parku, ali postoje i oni koji su zabrinuti kako zelenilo koje djeluje kao divlji gustiš ne pripada ovom urbanom parku. Ovo definitivno nije neuređena površina, već je riječ o mladoj sastojini koja raste ispod krošenja stare sastojine. Dakle, osim što brinemo o dječjem igralištu i o cijeloj površini grada mladih, brinemo svakako i o šumi, pa tako za nas Hrvatske šume održavaju svakoga dana ove površine i čine ih sigurnima za naše korisnike. Bilo da ga pamtite kao pionirski grad ili vam je u sjećanju urezan kao grad mladih, ovaj biser moderne arhitekture već dugo nije samo dio periferije istočnog dijela grada, već kao i nekoć mjesto vrijedno odmora i druženja velikog broja građana. Stoga, što čekate? Statistike Nastavnog zavoda doktora Andrije Štampar iz 2022. godine ukazuju na jedan doista poražavajući podatak u gradu Zagrebu. Naime, čak 5% oboljelih u sustavu zdravstvene njege čine pacijenti sa psihičkim oboljenjima. Kako bi se oboljelima pomoglo ne samo u bolnicama, već i u njihovim domovima? U zavodu uvode mobilni tim službe za mentalno zdravlje i ovisnosti. Koliko je to vrijedan projekt, čini važan iskorak. Iskorak da korisnik više ne dolazi k nama, nego mi dolazimo korisnicima. Podaci o tome kako se građani mogu javiti za uslugu mobilnog tima bit će uskoro dostupni na našoj mrežnoj stranici i grada Zagreba i naše ustanove. Građani će se moći javiti na e-mail mentalno-zdravlje@stamper.hr i na broj telefona 646-8340 svaki radni dan od 12 do 15 sati. Nakon čega će uslijediti procjena mentalnog tima i eventualan izlazak na teren te pružanje usluge koja podrazumijeva intervenciju, psihološku procjenu, potporu, savjetovanje, ali i mnoge druge usluge. Psihosocijalne intervencije u obitelji. Ono što je važno reći, to je usluga namijenjena osobama koje nisu u tretmanu, kojima je psihijatrijsko-psihološka tretman usluga nedostupni. Znači, osobe sa demencijom, osobe sa invaliditetom, osobe koje boluju od teških kroničnih bolesti, osobe koje su teže pokretljive. Iako vrijeme koje će mobilni tim provesti sa korisnikom ovisi o samom stanju osobe, procijenjeno je vrijeme ipak 1 sat. Nakon toga se pruža dalje intervencija, da li članovima obitelji, da li neka podrška, savjetovališni tretman, psihijatrijski pregled. Znači, tim izlazi na intervenciju i ono što sam naglasila, to nisu hitne intervencije. Osnivanje ovoga tima svakako predstavlja trend jer se sve više i više pacijenata liječi van bolnica i ambulanti. Podsjetit ću ono što je Andrija Štampar uopće kao imao kao postulate i kredo, a to je javno zdravstvo dostupno svima. To je javno zdravstvo gdje se zapravo zdravstvene institucije otvaraju građanima, idu prema građanima, a ne da građani idu u zdravstvene institucije, tako da su tu brojni programi koje uspješno provodimo, posebice znači kvartovski programi gdje imamo različite akcije javnog zdravlja sa zavodom Andrija Štampar, isto tako našim domovima zdravlja i pružamo različite zdravstvene usluge građanima u njihovim kvartovima. Ja to tako vidim i ovaj pilot projekt koji je doista na neki način presedan. Jer riječ je o prvom mobilnom timu službe za mentalno zdravlje u primarnoj zdravstvenoj zaštiti u Hrvatskoj, a samim time iziskuje i značajna financijska sredstva. Takav tim je skup i zahvaljujem gradu Zagrebu da financiranju pilota projekta. Skup je u smislu, dakle, vi liječnika specijalistu šaljete u kuću nekome i troši se vrijeme na putovanje, dakle, sat vremena u jednom smjeru, sat u drugom smjeru. Ne može se puno pacijenata obaviti u danu, ali je iznimno značajno, recimo, ako imate staru, dementnu osobu koju kad vodite u zdravstvenu ustanovu, napravite takav distres njoj i familiji, da će ovo biti značajno podići kvalitetu. A koliko je ovaj mobilni tim prijeko potreban u metropoli, govori i službeni podatak iz Nastavnog zavoda. Naime, u Zagrebu čak 167.000 osoba ima određenu dijagnozu psihičkog poremećaja.
Veliki je broj ljubitelja najvažnije sporedne stvari na svijetu, nogometa dakako, razveselila vijest gradonačelnika Tomaševića kako se kreće s rekonstrukcijom stadiona u Kranjčevićevoj već u siječnju sljedeće godine. No, prema izvorima poznatim gradskom zastupniku Renatu Peteku, postoji problem sa statikom zapadne tribine. Gradska vlast o tome šuti, iako su zapeli sa tim projektiranjem, jer je već i pretprošle i prošle godine su trebali početi određeni radovi i pričalo se da ni ove godine prvenstvo neće krenuti u Kranjčevićevoj, da se nogomet više tamo neće igrati, da kreće se sa rušenjem starog dijela, ali još uvijek vidimo, evo, krenule su utakmice, ništa se ne događa. Isto tako, stadion bi trebao biti prema UEFA-inim zahtjevima četvrte kategorije, što znači da bi trebao imati dva ulaza na obje strane, što zbog sigurnosti, a što zbog kapaciteta, no i tu je, čini se, nastao problem. HNK je izgradio svoje radionice, onu scenu, i završio sve, tako da se više ne može na državnom zemljištu napraviti prolaz za gledatelje, nego bi se očito moralo još ići u pregovore s privatnicima, da se taj koridor prema Ađinoj napravi preko njihovog, dakle privatne parcele. Da li u dogovoru ili u otkupu ili kako god, to još uvijek također nije riješeno. Zbog svega navedenog čini se kako se problemi oko stadiona u Kranjčevićevoj nagomilavaju, a Petek se sjeća kako je aktualna gradska vlast na početku mandata s ponosom pokazivala i najavljivala obnovu ovog zapuštenog trešnjevačkog dragulja. Iako je to bilo daleko uopće od početka bilo kakvih građenja, a kamoli od završetka realizacije. To je očito bio jedan populistički potez. Sad se pokazuje kad se zapalo u probleme koji se, evo, sporo rješavaju ili se ne rješavaju, da im se to zapravo sad obilo nazad i da oni nemaju konkretno rješenje i ne zna se kad će se početi sa građenjem. Jer glavni projekt stadiona prema Petekovim tvrdnjama nije još završen. Iako se s dijelom rušenja čak i može početi na jednom dijelu, problem će, navodi, nastati na onim stadionskim parcelama koje zahtijevaju izgradnju, jer za to, tako reći, ne postoji uporište. Trenutno ne postoji rješena cjelokupna dokumentacija da bi se stvarno moglo krenuti u građenje novog stadiona. Zbog svega navedenog, zastupnik Petek predviđa kako se sa rekonstrukcijom stadiona neće moći započeti još minimalno godinu dana. Koliko je potrebno vremena da se svi uvjeti zadovolje, da bi mogli reći počinjemo graditi novi stadion. On je sigurno potreban Zagrebu, jedan manji stadion, nasušno potreban. Da li je to idealna lokacija? Vjerojatno nije, kao što ni Maksimir nije najidealnija lokacija za veliki stadion, ali postoji tradicija određena gdje većina navijača i drugih ljudi smatra da ipak možda u Maksimiru bi se onda gradio taj stadion. Gradonačelnik Tomašević pak tvrdi kako je u tijeku završetak izvedbe završenog projekta za izdavanje građevinske dozvole, te je potvrdio planirani datum početka rekonstrukcije. Ono što smo rekli da bi radovi počeli u siječnju 25. godine, to i dalje stoji taj rok. Tako da znate da je to, da su ti radovi nužni, da je nužno rekonstruirati stadion u Kranjčevićevoj ulici na način da će se povećati kapaciteti tog stadiona, a što se tiče Kranjčevićeve, to je otprilike, čini mi se, 26. godine. Znači sezona negdje u rujnu 26. godine. Je li Zagrepčanima laknulo kada su čuli da bi trešnjevački nogometni biser trebao zasjati u novom ruhu 2026. godine? I još važnije, vjeruju li građani da će grad... Je li Zagrepčanima laknulo kada su čuli... To će li zaista biti gotova 2026. Ne znam, volio bi da bude. Volio bi da bude. Znači, veseli vas zapravo ta vijest da će se obnavljati? Veseli, puno. Aha. Mislite da će biti gotovo u roku 2026. godine? Pa ja mislim da da. Da, znači vjerujete Tomaševiću? Pa vjerujem, mislim da su to već odavno trebali napraviti. Da. Mislim, jer stadion dosta ružno izgleda. Gradonačelnik Tomašević je rekao da bi trebao biti gotov u 2026. Kranjčevićevoj stadion. Da. Jel mislite da bi mogao biti gotov u tom roku? No, to ne znam, ja znam, možda bude. Vjerujete mu? Vjerujem. Zašto? Pa meni je on dobar, ja meni ne znam, ja ne molim. Dobar meni kao da. Pošto je to na Trešnjevci, ja mislim da je to jako dobro. Aha. I da to treba za Loksu, tako da ja se slažem s tim, tako da može. Okay. Šta misliš da će biti ispunjen rok što se tiče obnove samog stadiona? Rečeno da će biti u 2026. Očekuješ da će stvarno to tad biti? Ako rade Kinezi, naravno. Ako radimo mi, nema to teoretske šanse da od 2030. da negdje, možda i dalje. Tako da ako su Kinezi u natječaju, onda sve super. I jesam za obnovu. Jeste za obnovu.
I šta očekujete da će, kad će biti evo gotova obnova, ali vjerujete da će biti u 2026. godini? Ne, ne vjerujem. Zašto? Pa zato jer jednostavno je to tako. To je preveliki zahvat. Pretpostavljam da ima jako puno interesa oko stadiona. Bilo je nekoliko varijanti prije. Poslovni prostori, garaža ispod i tako dalje i tako dalje. Međutim, ništa se nije realiziralo. Osim toga, to je, pazite, to je stadion jedini koji ima biciklističku stazu. Ali gradonačelnik je rekao da će biti 2026, znači ne vjerujete mu? Gradonačelniku ja puno toga vjerujem, moram priznat, ali ne vjerujem da će ovo biti 2026. Ipak, čelni čovjek metropole priznaje kako postoje problemi vezani za statiku zapadne tribine. Kada se radi o glavni izbrani projekt, ali evo, o detaljima toga mi ćemo prezentirati projekt svakako uskoro, tako da onda ćete, kad krenemo u javnu nabavu za izvođača radova, što će biti uskoro, onda ćete vidjeti sve ove detalje koje su bili vezano za postojeću zgradu zapadne tribine i sve vezano za novi projekt Kračevića. Osim toga, potvrđeni su i planovi za izgradnju novog Maksimirskog stadiona, pa bi se na novom Maksimirskom travnjaku i stadionu prve utakmice mogle odigrati već 2028. godine, kada je i predviđen završetak toga zagrebačkog nogometnog hrama. Prošlo je 3 godine mandata gradonačelnika Tomaševića, a tema otpadnih politika i dalje je glavna tema na zagrebačkim pločnicima i među velikim brojem Zagrepčana. Pitanje je, je li grad prljaviji ili je nadimak Smečograd stvar prošlosti? Kako ocjenjujete čistoću u gradu Zagrebu? Loše. Loše? Što vam nekak najviše smeta? Neodvoženje redovito smeća iz kontejnera. Aha, aha. Je li grad čišći ili prljavi nego prije? Jako puno prljavi. Smeta me ovo smeće, smeta me, pa pogledajte vi na što ovo liči. Aha, aha. 57 godina živim u ovom gradu. Aha, aha. Tramvaj, sad sam baš slikala, prljavi, zmazani, sve je neuredno, sve je kaotično. Je li grad prljavi ili čišći nego prije? Čujte, dečki se trude. Ljudi se trude i svi se oni trude, ali ja kad sam na ovome mjestu dočekivao dvije čelične lady, Margaret Thatcher i Marinu Dropulić, jer su na placu prodavale, onda je bilo čišće. Jedan dio je čist, drugi dio nije. Evo recimo, ja stanujem van na Trešnjevci, van grad tamo iza remize, ne? Naša ulica je divna, ali mi same to održavamo. Aha, aha. Same. A tamo gdje ne, malo dalje idete u dušani negdje, Isuse Bože, to su pune ove. To smeće izvan tih, kako se zove tih? Kontejna i kaj ja znam, to je groza, groza, groza. Gradski zastupnik Lovrić pak za stanje čistoće i upravljanje otpadom u metropoli nije upotrijebio tako oštre riječi, ali tvrdi kako je grad neuredan, smrdljiv i zapušten. Gradu po kojem su prostor i područje svog djelovanja našli štakori, žohari, komarci, muhe, pa čak sve do divljih svinja. Samim time postavlja se pitanje i odgovornosti za zagrebačku zapuštenost. Za navedeno stanje zastupnik Lovrić uperio je prstom u samo jednu političku figuru. Rezultat je to rada vladajućih u gradu Tomislava Tomaševića i stranke Možemo, koji ne održavaju javne površine, koji Zagrepčanima naplaćuju skupe plave vrećice, ali onda ujedno taj otpad iz tih plavih vrećica tjednima ne odvoze ispred njihovih domova. I taj sustav gospodarenja otpadom kojim upravlja Tomašević i stranka Možemo jednostavno ne funkcionira. Sada već kultne plave vrećice trebale su unaprijediti režim prikupljanja komunalnog otpada, a izazvale su i veliku pomutnju kako među Zagrepčanima, tako i među stručnjacima. Nakon gotovo 2 godine od uvođenja, jesu li građani napokon prihvatili plavetnilo u svojim kantama za smeće? Mi ih kupujemo i to je nama veliki isto trošak. Aha. Ja ne znam zašto mi to ne dobivamo, trebalo bi dobiti. Dobijete 1 put na mjesec i to, ali to je malo. Aha. Ne možemo mi trpati vreće pa onda ide van pa se to pukli. Dobro, mi imamo i kante. Aha. Ali svejedno kupujemo vreće sami. Jel mislite da su plave vrećice bila dobra ideja na koncu? Pa jesu, konačno jesu.
Važno je da se to trpalo unutra. Pa dobro je. Mrežice su kvalitetne, stane dovoljno, mislim da je to u redu. Onaj gornji dio se trga, znači ja kad ju hoću zavezati, da to ne smrdi u zgradi, on se jednostavno odvoji i pukne. Ako ulice nisu čiste, a smeće i otpad se, kako zastupnik Lovrić, a i dio građana navodi, nagomilavaju na zagrebačkim pločnicima, čija je odgovornost? Zbog čega je ovo takva situacija? Zbog pomanjkanja radnika, zbog nesposobnosti Tomaševića, u čemu je stvar? Jedno i drugo. On prvo premlad je i nije stručan, a drugo nemamo, svi su otišli, pravi radnici su svi otišli, mi imamo sve izvana ljude. Izvana ljude koji nisu dični tome ili ne mogu se snaći još uvijek. Prvo smo mi koji živimo u ovom gradu, a onda zna se. Zna se? Ko? Pa vlast. Vlast. I dok god je gradonačelnik Tomašević na vlasti, zastupnik Lovrić tvrdi gradske službe zadužene za čistoću neće funkcionirati, a Zagreb će se tako reći kupati u prljavštini. Brojni neispravni kamioni za odvoz otpada i manjak radnika, Lovrić tvrdi, samo su santa na vrhu leda zbog koje ispaštaju izravno radnici čistoće. Stoga se već duže vrijeme radi jedan veliki pressing na zaposlenike čistoće koji su prisiljeni raditi preko vremeno, nisu zato adekvatno plaćeni. Međutim, dolazi do iscrpljivanja radnika, dolazi do oboljevanja, stoga velikih je broj odlazi na bolovanja. Isto tako, zbog nedostatka kamiona i radnika pretovaruju se i kamioni, pa se u kamione smješta otpada puno više nego što bi smjelo i dolazi do dodatnih kvarova kamiona kojih je onako malo i koji se ne održava. Smjena aktualne gradske vlasti, Lovrić navodi, jedino je rješenje za, kako kaže, neefikasno upravljanje otpadom u gradu Zagrebu. Od početka kolovoza gradska firma Vodoopskrba i odvodnja preuzela je posjed i upravljanje centralnog uređaja za pročišćavanje otpadnih voda nakon što je taj posao čak 24 godine radio privatni koncesionar. Zagrebački gradonačelnik sa svojim zamjenicima obišao u petak sustav za zbrinjavanje otpadnih voda. 2000. godine, znači prije 24 godine, jedno od najvećih zemljišta u Zagrebu, u vlasništvu grada, koje je veliko čak 1 000 000 kvadrata, to vam je 165 nogometnih igrališta površine, je dano u koncesiju privatnom koncesionaru kako bi se ovdje izgradio uređaj za pročišćavanje otpadnih voda. Zagreb je jedini uz Zaprešić od svih gradova u Hrvatskoj koji su uslugu pročišćavanja otpadnih voda, iako je bilo u ovih 20 desetljeća puno političkih aktera koji su tvrdili da je taj ugovor štetan i da ga treba raskinuti, nije bilo političke hrabrosti da se to napravi i mi smo napravili reviziju tog ugovora i utvrdili da je u interesu grada Zagreba da se ovaj ugovor prije roka isteka koncesije koji bi trajao do kraja 28. godine, znači još 4 godine, više od 4 godine, da se on raskine. Iz grada poručuju da raskidom koncesije grad dolazi u posjed strateški najbitnijeg gradskog zemljišta te preuzima radnike i postrojenje pročištača, što omogućuje lakši proces za izgradnju trećeg stupnja pročištača i prijavu na sufinanciranje iz europskih fondova. Na ovaj način možemo i dobiti EU sufinanciranje za novu investiciju koja je potrebna u ovaj uređaj, a radi se o trećem stupnju pročišćavanja otpadnih voda. To su znači nove građevine koje je potrebno ovdje izgraditi. To je obveza Hrvatske i grada Zagreba prema standardima Europske unije. Cijena izgradnje trećeg stupnja pročistača iznosi 94 milijuna eura, pri čemu je europsko sufinanciranje projekata moguće ako pročistačem upravlja javno, a ne privatno poduzeće. Od svih hrvatskih gradova, jedino je Zagreb donedavno imao privatno poduzeće koje pruža uslugu pročišćavanja otpadnih voda. Da je vlada, odnosno zakonodavac, odlučio i promijeniti zakon o vodama na način da više nikada ne bude moguće da se usluga pročišćavanja otpadnih voda da u koncesiju privatnom poduzeću. Znači, ono što se ovdje dogodilo 2000. godine, kada se potpisao ovaj koncesijski ugovor, se po zakonu unazad nekoliko godina više u budućnosti ne može dogoditi nigdje u Hrvatskoj. Tako da je Zagreb bio zadnji koji je imao privatnu koncesiju i u budućnosti to više nijedan grad ne može i da hoće napraviti, jer je to sad zakonom zabranjeno. Nakon donošenja odluke o raskidu, gradska uprava i gradska poduzeća su proteklih 6 mjeseci sudjelovali u intenzivnim razgovorima s koncesionarom kako bi se preuzimanje napravilo na vrijeme. Mi tu još imamo razgovore jer je potrebno utvrditi trošak naknade uslijed raskida koncesije.